Nisam na ničijoj strani. To je da više postalo degutantno gledati prepucavanje predsjednika države i ministra Banožića. Tu se ne bira strana, to je ispod nivoa i predsjednika države i ministra Banožića, da on pušta spinove i da bi se sutra dan vama pravdu novinarima, da je on to htio samo da pokaže kako je to kad nekoga lažno optužite. To nije dobro, tu trpi najviše hrvatska vojska. Uhvatili su se hrvatske vojske ljudi koji, kad su se trebali uhvatiti vojske, nije ih bilo nigdje. Od premijera Plenkovića do Gordana Jandrokovića pa do Zorana Milanovića. To je meni degutantno, jer u toj cijeloj priči najviše trpi hrvatska vojska. Glavni stožer gdje su general Hranj, admiral Hranj i ostali generali koji su vjerojatno zbunjeni ovom cijelom situacijom, jer se nikada prije nisu niti susreli s takvom situacijom da imaju zapravo jedno prepucavanje vrhovnog zapovjednika i ministra obrane, a oni ne znaju na čiju bi stranu stali. Isto ko što vi mene pitate na čiju ću stranu stati, na ničiju, jer to nije dobro za hrvatsku vojsku. I predsjednik kaže da je trpi hrvatska vojska, ali da zapravo vojsku maltretira ministar. Čuli smo jučer da sad ne isplaćuje dnevnice, navodno nije ratno zrakoplovstvo, ne samo počasno je vojnik. Pa to je nedopustivo da trpi hrvatski vojnik koji je najbitniji u cijeloj toj priči, najbitniji je običan hrvatski vojnik. Jer da se dogodi bilo što, vidimo što se događa u Ukrajini i da rat može biti svakog trenutka u Europi. Znači, hrvatska vojska ne bi smjela tu biti u ničemu zakinuta, pa ni u dnevnicama, ni na održanju, ni u odorama, jer imam prijatelja koji su još u sustavu u vojsci, nažalost, neki su u ljetnim uniformama zimi. To ne govori niti ministar Banožić, to ne govori niti predsjednik Milanović. To je najveća tragedija i to je ono što se ne vodi briga o ljudima, u kakvom su smještaju u vojarnama, što jedu vojnici naši, kolike su im plaće. To ne vode o tome brigu, nek se prepucavaju jedan drugog i svaki dan imamo igrokaze njih dvojice, da je to više kao prošlo svaku mjeru.